Poštovani gledatelji, dobar večer, pratite ZIP. Kontroverzne COVID potvrde od ponoći ulaze u širu uporabu, što znači da će ih morati imati svi koji rade u državnim i javnim službama, kao i službenici i namještenici u lokalnoj samoupravi. Morati će ih imati i građani koji koriste usluge državnih ili lokalnih službi i institucija. No dok dio javnosti COVID potvrde naziva sramotnim i segregacijskim, neki stručnjaci upozoravaju kako one ne samo da neće zaustaviti širenje zaraze, već će njeno širenje pospješiti, s obzirom da se one koji imaju takve potvrde nigdje neće testirati, a dobro znamo da i cijepljeni mogu širiti zarazu. Pogledajmo što na to kažu Zagrepčani. Ja sam protiv tog huškanja i to uopće... To bi trebalo nekakav razum gore na vlada, bi trebala to malo drugačije. Huškanje, kome je u interesu da huška cijepljene, necijepljene i ta cijela priča? Pa to je u mentalitetu nekih ljudi vjerojatno koji se s tim bave, koji su vjerojatno nezadovoljni sami sa sobom pa onda to potiču, ali... Šta kažete, naš sistem COVID potvrda koji bi trebao od sutra zaživjeti, veliki prijepor, evo prosvjedi svaki dan sve veći u Hrvatskoj, Zagrebu, diljem Hrvatske? Ne znam koje je drugo rješenje, ali vidim po Europi svi uvodite COVID potvrdice, tako da... Ne znam. Obična podjela na ljude, na građanine jednog reda i drugog na temelju zdravstvenog statusa, s tim da se ovdje diskriminira maltene zdrave ljude koji bi trebali dokazivati da su zdravi svaki drugi dan. Pa da, ali mislim, epidemija postoji, razumijete. Sad ja ne znam na koji način. Ja ono što ja mogu da vjerujem u liječnike i zdravstvo koje će na neki način donijeti najbolju odluku. Ja sam totalno protiv tih potvrda, definitivno. Znači, ja moram sad ići kod liječnika, svaki put se moram testirati. Totalno... Ima to normalno djelo? Nije. Uopće to ništa mi nije normalno. Uopće ništa mi nije normalno. Ja sam totalno protiv COVID potvrde. Evo, gospodin Beroš kaže da to zapravo služi da bi se proširila ljudska prava, a ne smanjila. Kako bi vi njima odgovorili na to izjavu? A ne znam što da kažem. Ne znam što da kažem. Razočarana sam u sve to. Ne znam. To je sve politika HDZ-a. I to je to. Jel imate neke prijatelje koji se nisu cijepili? Imam. I još ćete se dalje družiti s njima, ćete ih... Pa, družim se, naravno, ja sam cijepljen pa sam zaštićen. Ja sam primio drugu dozu, sad mi ističe, idem i na treću. Nećete ih otkantati života za takve sam... Ne, neću, ali podržavam to što neću moći vani izaći stana. Niti u dućan, apsolutno podržavam vladu u svaku. I ti zaključali onda doma, ili što? Tako je. Cijepio sam se, da, ali cijepio sam se iz razloga zbog posla i sve ostalo. Ja. Znači, onda bio ocijenjen ili što? Pa, ajmo reći na neki način, možda da, možda ne direktno, ali ono. Kako se sjećaš da si se išao, da si se, znači ti se ako hoćeš, ako se dobro shvatio, nisi cijepio zato što ti se dala cijepit neg, zato što kad si vidio da će morati biti to... Pa da, mislim, bolje mi otići se cijepit, bolje mi tako ispadne nego da moram svaki puta plaćati ovaj test, jel? Se ti osjećaš na jedan način ucijenjenom osobom tada? Pa, i da i ne. E, bi se išao cijepit da nije bilo takav pritisak na poslu i to? Ne bi, ne. Što kažeš onda ovim COVID potvrdama? Gospodin Beroš kaže da je to za proširenje ljudskih prava, a ne za ograničavanje. To mu je izjava. Kako komentiraš tu izjavu? Ha, mislim, oni se pravdaju na svoj način. Učitelji i nastavnici među onima su koji će od sutra morati imati COVID potvrde kao dokaz preboljenja korone ili cijepljenja ili će se dva puta tjedno morati testirati. Učenici s druge strane koji poput njihovih profesora bolest vrlo lako mogu prenijeti drugima, takve potvrde ne moraju imati. Mali je to dio nelogičnosti novih pravila igre koje je napisao stožer civilne zaštite, pa će nam više o tome svemu reći naš današnji gost Željko Stipić iz sindikata Preporod. Gospodine Stipiću, dobro večer, dobrodošli u ZIP. Dobro večer i hvala. Evo, od sutra su dakle COVID potvrde obvezne i u školama. Kako vi gledate na to? Da, odluka je donijeta i naše ministarstvo je poslalo neku vrstu operacionalizacije te odluke stožera i manje više je poznato kako će to sutra izgledati u našim školama. Ja bih rekao da će se situacija razlikovati od škole do škole. Negdje neće biti gotovo nikakvih poremećaja, a sigurno će biti škola u kojima će doći u pitanje barem dio odgojno-obrazovnog procesa gdje je veći broj učitelja, nastavnika, osobito onih predmeta gdje se radi o jedinim učiteljima i nastavnicima, stvorit će probleme i tu će se morati iznalaziti najrazličitije zamjene za prvu ruku. A ako sve skupa potraje, onda ćemo upadati u sve dublji i dublji problem.
Jeste li dobili neke informacije možda s terena kakvo je konkretno stanje u školama, ukoliko će škola, možda te COVID potvrde zaista biti problemi? Pa vidite, mi ćemo prave informacije. Ja ne bih, dakle, sve ovo su vam dosad na neki način neki mali uzorci i tako, ja ne bih, dakle, tu spekulirao. Mi ćemo sutra do 15 sati imati izvještaj iz svih naših županijskih organizacija i mi ćemo točno znati koliko je ovakvih, dakle, bilješki, koliko je njih popunjeno. I to će biti prvi pokazatelj koliko je naši kolegica i kolega spremno upustiti se u tu neizvjesnu bitku, bitku zapravo za spas svoga radnoga mjesta. Jer sa ovim papirom, sa ovom službenom bilješkom, možete slobodno prema kameri pokazati, dakle, koji će svaki naš, dakle, član koji nema COVID potrebu potvrdu pokazati na ulazu, to će se, dakle, supotpisati od strane ovlaštene osobe i od strane sindikalnog povjerenika. Nakon toga, drugi korak poslodavca trebala bi biti obavijest o, dakle, namjeri uručivanja, dakle, otkaza. Na to će odgovoriti pravna služba sindikata i naši odvjetnički uredi koji nas opslužuju. Treći korak će biti preispitivanje te odluke na školskom odboru kao ipak najvišem tijelu upravljanja školom. I onda slijedi onaj dio, znate, sastavljanje tužbe, prije toga odabir odvjetnika. Mi imamo, dakle, čitav niz odvjetničkih ureda koji su baš specijalizirani za radno pravo, koji će onda pratiti naše članove u tim sudskim postupcima. Što je s učiteljima i nastavnicima, evo, koji nemaju COVID potvrdu, a iz nekih svojih razloga se ne žele testirati dva puta tjedno? Što je s njima? Pa, dakle, o njima i govorimo. Dakle, oni su ti koji će sutra se krenuti u ovu bitku koja sigurno neće biti laka, neće biti ni kratkotrajna, ali mi vjerujemo da imamo dovoljno pravnog uporišta i da živimo koliko toliko u pravnoj državi, da ćemo u konačnici ipak pokazati da se nije smjelo ići na ovakav način s jednom ovakvom mjerom. Puno se u zadnje vrijeme govori da se virus ubrzano širi po školama. Sada smo u situaciji, dakle, da učenici ne moraju imati COVID potvrdu, učitelji i nastavnici moraju. Znamo da cijepljeni ljudi također mogu prenijeti virus i nositi zarazu. Koja je zapravo onda logika svega toga? Na koji način će ovo zapravo smanjiti širenje virusa u školama? Pa kad ste već upotrijebili riječ logika, tražiti logiku u odlukama stožera, to vam je kao tražiti iglu u plastu sijena. Znači, gotovo nemoguća misija. Prema tome, ja ne vidim tu neku logiku. Međutim, dakle, želim vjerovati da oni koji odluke donose ipak imaju i neke vrste spoznaja koje ja, kao netko tko nije stručnjak za to područje, nemam. Prema tome, vidimo da u susjednim zemljama, gdje se s tim COVID potvrdama išlo puno ranije nego u Hrvatskoj, da one nisu dale rezultata. Evo, pogledamo što se događa u Austriji danas. Ja bih rekao da budala zapravo uči na svojim greškama, a pametan na tuđima. Ali ni to nije, ne znači ništa za ovu situaciju. Dakle, nama ne preostaje ništa drugo nego svatko u skladu sa svojom savješću postupiti. Ali uloga sindikata kao organizacije koja predstavlja radnike je stati iza svakog svog člana. Ne dopustiti podjelu. Jer ja se nekako ne mogu oteti dojmu da iza svih ovih kontradiktornih odluka stoje zapravo oni koji žele opako podijeliti ovaj narod na cijepljene i necijepljene, na one koji imaju potvrdu i one koje nemaju potvrdu. Mi u sindikatu na dnevnoj bazi svjedočimo težini tih podjela. Uloga sindikata je potpuno suprotna. Mi nećemo ostaviti, dakle, nikoga na cjedilu. To mi, dakle, zato postojimo. Prema tome, molimo, dakle, za razumijevanje, jer ima i kod nas dosta nerazumijevanja. Znate, neki bih da ono naprosto, da ni jedna kuna iz sindikalne članarine ne završi u zaštiti onih koji nemaju potvrde. Drugi bi pak zatvarali ove. Razumijete, mislim, stvarno, članstvo je ozbiljno podijeljeno. Mi smo odlučili stati u zaštitu naših članova, manjine, oni možda jesu manjina u ovom trenutku, ali snaga sindikata se provjerava i na zaštiti manjine. Osobito kad znamo da još nemamo sudski pravorijek, dakle, nemamo niti odluku Ustavnog suda o ustavnosti ili neustavnosti ovih rješenja, nemamo još ni jedan sudski spor koji se vodi po ovom pitanju. Prema tome, kakav bi to bio sindikat koji bi digao ruke od svojih članova prije nego što su to čak i sudske instance, dakle, o tome se oglasile.
Rekli ste da je članstvo podijeljeno. Što se tiče ovih uvođenja COVID potvrda, pretpostavljam tu isto vlada možda podijeljeno mišljenje? Pa je, mislim, naravno da je podijeljeno mišljenje. Naravno da ljudi uviđaju, dakle, već ovo što sam i rekao, dakle, da se radi o rješenju koje drugdje ne daje rezultat, a sad bi kod nas trebalo dati neki drugačiji rezultat. Ja mislim da prava istina o tim COVID potvrdama, nju je izrekla jedna europska političarka, ne mogu se sasjetiti time, koja je rekla da je zapravo njihov jedini smisao da nam zakompliciraju život i da odemo na punktove za cijepljenje. I ja čak mislim da bi bilo puno bolje da se to na taj način i komunicira. Ako gledamo to tako, pa one su zapravo već i sama ova najava je dala rezultate. Treba pogledati to u subotu i nedjelju, ovaj red na Velesajmu. I svugdje, dakle, drugdje po gradu. Očito oni koji su se na neki način promišljali, ipak je ovo jedno po meni potpuno rješenje, dakle, i neodrživo i bez nekog smisla, ipak dalo taj rezultat. A da li će to sve skupa, dakle, i taj veći broj procijepljeni, koji će se sad sigurno dogoditi i u Hrvatskoj, da li će to nas sve skupa brže dovesti do kraju ove pošasti, to ćemo tek vidjeti. To je još teško za odgovoriti. Znamo da su uvijek iduća dva tjedna ključna. Ko zna koliko je sad vrijeme ključno. Evo i za kraj, jeste li možda čuli ovako s terena, je li se možda nekim osobama koje se nisu cijepile prijetilo nekim otkazima? Ma ne, nema. Dakle, kod nas nije bilo nikakvih još prijetnji. Za nas u obrazovanju počinje stvar sutra. Znači, mi ćemo sutra točno znati koliko je naših kolegica i kolega, da se sad ne ponavljam, odlučilo, dakle, ostati pri svom stavu i ne izvaditi tu COVID potvrdu. Ima čak i oni koji imamo i tih informacija, koji imaju na nju pravo, ali i solidarnosti prema manjini, ne žele to napraviti. Znači, vidjet ćemo koliko ima ljudi koji to stvarno čine iz uvjerenja. Ja sam mišljenje da će velika većina ipak, dakle, nasnaći se, tim više što i sam stožer dao, ajmo tako reći, neki prostor u tim takozvanim kod vjerojatnim bolesnicima. Svatko od nas u obitelji ima nekoga tko je manje više prebolio tu bolest, pa onda sad, dakle, sam doticaj s tom osobom i nekakav dobar odnos sa obiteljskim liječnikom jamči da se može doći zaobilaznim putem do potvrde. Tako da ja mislim da je ključno idućih otprilike tjedan dana i tada će se vidjeti u javnim službama, pa i u školstvu, dakle, koliki su stvarno razmjeri problema o kojemu večer uoči uvođenja COVID potvrda u školstvu govorimo. Pratit ćemo svakako ovu situaciju dalje. Gospodine Stipiću, hvala na gostovanju. Molim. Zašto Tomislav Tomašević ne voli advent i radi sve da doživljaj adventa bude što tužniji? Pitali su se to jutro s nezadovoljni građani koji su održali konferenciju za medije ispred gradske uprave. Naime, nova gradska vlast na čelu s Tomislavom Tomaševićem prvi puta u zadnjih 30 godina, tvrde nezadovoljni građani, nije dopustila prodavačima božićnih ukrasa da postave štandove na Trešnjevačkom placu. Još nevjerojatnije zvuči informacija i da Tomašević i njegova svita nisu dozvolili da se održi ni humanitarni advent u Španskom. Svake godine na ovom mjestu Trešnjevačkom placu ljudi uživaju u božićnim ukrasima, mogu kupiti suvenire, stvara se, što je još bitnije, ma jedna ugodna božićna atmosfera. Nove godine nova gradska vlast na čelu s Tomaševićem ne dozvoljava nikakve štandove i prodaju na Trešnjevačkom placu. Dakle, od neke božićne atmosfere tamo ništa. Nezadovoljni građani, prodavači suvenira su šokirani. Vjeruju da će ih ova Tomaševićeva zabrana financijski uništiti, pa su danas održali presicu ispred gradske uprave. Mi smo nestali skroz. Sve tržnice, mislim, ta gradska područja. Tako da ne znam zbog čega nisu nam dali obrazloženje. Mi smo čekali, obraćali se tržnici, tržnica je to vodila, uzimala koncesiju na to i raspisivala natječaje. Mi smo koji tamo prodajemo, to smo održavali, zakupivali. Ove godine niko, rečeno nam je iz tržnice, da su oni podnijeli molbu, ali da im je molba uskraćena. No tvrde nezadovoljni građani nisu samo oni oštećeni. Oštećen je i grad, jer procedura je, tvrde, do ove godine bila sljedeća. Tko je želio na Trešnjevačkom placu postaviti prigodni božićni štand i prodavati ukrase, morao je dobiti dozvolu od gradskih tržnica i tu koncesiju bi naravno plaćali. Dakle, na gubitku je tvrde i grad, ali i nekoliko obitelji
koji tvrde da će ih Tomašević s ovom odbijenicom poslati u bankrot. To je tradicija da uništu. Pitaju mene sada na placu, jer ja samo i živim na tom placu. Pitaju me stariji ljudi, šta, zar neće biti adventa? Pa zar uništili su na Uskrs? Nemamo za Uskrs, prije smo imali te prigodne prodaje. I to su nam uništili. Uništili nam sisvete sada za ove štandove. Nisu ovi, dali su obrazloženje da nema vjerskog objekta blizu, da neće dati te štandove. A vjerski objekat je 50 metara dalje. No da nije riječ o izoliranom slučaju, očito sistemskog degradiranja i uništavanja adventskog ozračja u gradu, tvrde i neki drugi nezadovoljni građani u nekom drugom dijelu grada, u Španskom. Naime, njima je pak Tomaševićeva nova gradska vlast tvrde zabranila da ove godine održe humanitarno blagdanski događaj Advent u Španskom, nekada tvrde poznati kao Advent kod nas doma u Španskom, gdje se na tamošnjem trgu su se ljudi družili, popili kuhano vinče, kod dječica gledale predstavu s djedom Mrazom i slično. Građani su se javili mostovcu Marku Sladoljevu, koji je tom problemu danas govorio ispred gradske uprave. Sladoljev tvrdi kako Tomašević i njegova ekipa ne samo da uništavaju ozračje adventa, već i poduzetništva, i to na štetu građana, ali i gradske blagajne. Zapravo je to jedna antipoduzetnička neka klima koja je zavladala gradom Zagrebom i zapravo ljudi žele raditi, žele prihodovati, a nemaju dakle mogućnosti. Dakle, gradonačelnik Tomašević ne razumije da bi ovakve, dakle neki način ovakvi štandovi donosili prihod gradu Zagrebu, a ljudi imali koristi. Dakle, gospodin je rekao da ima jako puno materijala koji neće prodati, on će uskoro, ne znam, postati možda i socijalni slučaj na gradu Zagrebu. Dakle, neke postoji jedna antipoduzetnička klima, sve je centralizirano, sve se gura u centar grada, a zapravo u kvartovi zapravo ne žive, zjape prazni, mrtvi su i to, i kad neko želi nešto pokrenuti, blokira ih se. Održana je tematska sjednica Zagrebačkog odbora za zaštitu okoliša pod nazivom Kako učiniti Zagreb niskougljičnim gradom. A teme o kojima se govorilo predstavio je predsjednik odbora Zoran Anton Petrović. Pokušat ćemo pronaći načine kako naš grad učiniti što manje zagađenim stakleničkim plinovima. Raspravljat ćemo o načinima proizvodnje električne energije iz obnovljivih izvora. Raspravljat ćemo o načinima smanjivanja emisije stakleničkih plinova iz gradskog prometa, te o načinima kako uopće učiniti promet što manje škodljivim klimi. To je želja naša za naše buduće generacije da žive u gradu koji je ugodan za život i zdrav za život. Jedna od zanimljivijih tema koje su bile na dnevnom redu svakako je iskorištavanje geotermalne energije i dobivanje energije iz otpada, što bi za Zagreb, s obzirom na probleme s otpadom, moglo biti zgodno rješenje. Iskorištavanje geotermalne energije u gradu Zagrebu, koje je prema mojoj procjeni po važnosti druga ili treća što se tiče energetskog sektora. A treća tema neće biti konkretno tema otpada, nego energija iz otpada. To jest kakav je potencijal grada Zagreba u području energije iz otpada, koliko se može dobiti, znači konkretno iz Jakuševca, kakav je potencijal, da li se može i gdje se može tako postrojenje napraviti u gradu Zagrebu. No, ciljevi članova odbora i nove gradske uprave u pogledu zaštite okoliša i korištenja zelenih energenata malo su ambiciozniji. Poanta je da se do 2035. godine potpuno napusti korištenje fosilnih goriva u javnom gradskom prijevozu. Dakle, to je za sada najkonkretniji korak koji će se vrlo brzo vidjeti. Drugi konkretan korak je što je moguće intenzivnija solarizacija gradskih krovova. A neki sudionici tematske sjednice uvjereni su kako je pred Zagrebom i Hrvatskom svjetla energetska budućnost. Energetska tranzicija u obnovljive izvore energije je već u punom zamahu. Naravno, svijet je u takvom kaosu da se to možda ne vidi tako jasno, ali to se zaista dešava. Ono što je izazov je da tijela lokalne samouprave osiguraju do najveće moguće mjere da se ta energetska tranzicija desi na način koji je najviše u skladu sa interesima samih građana, da ne kažem u javnom interesu. Zato što nije sve jedno da li će nam solarizaciju grada Zagreba raditi neki poslovni subjekti koji imaju sasvim legitiman svoj poslovni interes i doživljavaju Zagreb kao tržište i žele nam što skuplje prodavati solarnu
električnu energiju, ili ćemo si sami staviti solare, svoje solare na svoje krovove i ne samo sami zarađivati od proizvodnje električne energije za sebe, nego dao Bog prodavati zelenu struju na evropsko tržište. A ove zime nema zime za zimsku službu Zagrebačke županije. Više od 10.000 tona soli i 7.000 kubnih metara sipine te 58 strojeva osigurano je za uspješno čišćenje snijega u Zagrebačkoj županiji. Županijska uprava za ceste organizira provođenje zimske službe na 1230 km županijskih i lokalnih cesta, a soli sipinu spremili su i za održavanje 460 km državnih cesta, a cilj je da zima prođe bez problema i sa što manje prometnih nesreća. Zagrebačka županija je spremna za zimsko razdoblje, odnosno za zimsko održavanje, i ona zapravo danas, od današnjeg dana službeno i počinje i traje sve do 15. travnja 2020. godine. Vjerujem da će dobra koordinacija između nas kao upravitelja ceste i izvođača uroditi plodom i da će kao svih prijašnjih godina svi naši žitelji Zagrebačke županije biti zadovoljni sa našim poslom kojim obavljamo, zapravo, a prije svega i sigurnost na cestama. Mi ćemo dati sve od sebe, dakle, da završimo ovu zimsku sezonu, odnosno zimsku službu, sa što manje negativnih vijesti i da ne punimo vijesti crne kronike na području Zagrebačke županije. Evo, hvala. A da do problema u prometu ne dođe, zadužan je stožer zimske službe kroz 7 mjesta pripravnosti. U Kujevu, Goričici, Vrbovcu, Zaprešiću, Samoboru, Jastrebarskom i Ivanišgradu. Kroz 7 mjesta pripravnosti ukupno je raspoloživo, dakle, 58 vozila koja su u potpunosti opremljena zimskom opremom, te samim time dolazimo do nekakvog prosjeka od ispod 30 km po jednom vozilu. Samim time možemo zaključiti da je to na nekakvom nivou koji je, odnosno standardu koji je bio i prethodnih godina. Što se tiče samih vozila, strojeva i sve opreme, sva vozila, svi strojevi, sva oprema su temeljito pregledani, servisirani i baždareni i apsolutno mogu potvrditi još jednom da smo spremni za početak zimske službe. A u spremnost zimske službe uvjerio se i zamjenik župana Zagrebačke županije Damir Tomljenović, koji je uvjeren kako će građani biti zadovoljni. Ne trebamo brinuti o tome da li će nam ceste biti prohodne, da li će biti osposobljene, bilo kakvi zimski uvjeti bili. Ono što mogu reći, da ne pričam sada o puno ceste, preko 1200 km, o velikim sredstvima koje se moraju izdvajati, no mi smo na to spremni jer mislimo da nema ništa što bi bilo skuplje od života naših građana. I mi smo kao županija i ove godine u proračunu predvidjeli dodatna sredstva za ŽUC jer znamo koliko iziskuje sredstava. Povećanog broja hospitalizacija COVID pacijenata, Karlovačka bolnica od danas je u takozvanom žutom režimu rada, u kojem se dio redovitog operativnog programa smanjuje. Slijedi pregled ostalih županijskih vijesti. Gradonačelnik Hrvatske Kostajnice i županijski vijećnik Dalibor Bišćan je zajedno s potpredsjednikom Županijske skupštine Sisačko-moslavačke županije Ivanom Brličićem među ostalima sudjelovao u obilježavanju Dana sjećanja na žrtve iz Domovinskog rata s područja općine Majur, a odana je počast polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća. Za sezonu je spremna i zimska služba Krapinsko-zagorske županije, čiji rad također počinje danas. Do kraja ožujka ukupno će održavati nešto više od 668 km kategoriziranih županijskih i lokalnih cesta. Osigurano je ukupno 27 voznih jedinica, a mehanizacija je raspoređena na 5 mjesta pripravnosti na području Zaboka, Pregrade, Donje Stubice, Zlatar Bistrice i u Podgori Krapinskoj. Planirana je potrošnja 2500 tona soli i 5000 kubičnih metara sipine, a za rad zimske službe planirano je 5,5 milijuna kuna.
Pčelarska udruga Lipa iz Jastrebarskoga u Zagrebačkoj županiji jedna od najaktivnijih, a prema osvojenim priznanjima za kakvoću meda i najuspješnijih, organizira 16. dane meda u Jaski, u prostoru Gradskog muzeja. Na otvorenju je između ostaloga ukazano na loše uvjete u prirodi, zbog čega je pčelama sve teže, pa je i meda sve manje. Pročelnik za poljoprivredu Josip Kraljičković podsjetio je kako je župan potpisao zaključak kojim se pčelarima dodjeljuje 200.000 kuna za prihranu pčela. Osim toga, županija redovito sufinancira rad pčelarskih udruga i njihovog saveza, a proizvođači meda se mogu javiti na natječaje kojima se potiče poljoprivreda. Tisuća navijača na poljudom kiša koja neumorno pada. Natopljen travnjak prigodni za vaterpolo nego za nogomet. Visoki posjed lopte, puno prilika od kojih ni jedna ne završava u golu. I onda 81. minuta i autogol Fjodora Kudrjašova, trenutak u kojem je poljud eruptirao. Ukratko, tako izgledala utakmica u kojoj je Hrvatska uspjela izboriti izravan plasman na svjetsko prvenstvo u Kataru iduće godine. Slijede dojmovi izbornika Zlatka Dalića i mladih snaga vatrenih. Cilj je ostvaren i sada imamo godinu dana mira kako bi se pripremili za Katar. Riječi su to izbornika Zlatka Dalića nakon pobjede nad Rusijom na prepunom poljudu. Bila je teška utakmica, znam da je bilo teško i gledati, teško sve skupa to pratiti. Nije nas išlo u početku s tim golom, nismo ga dali, pokušavali smo i bilo je sve teže i teže, pogotovo kad je se teren natopio vodom i onda je bilo malo upitno što će biti dalje. Mislim da smo napravili sjajne stvari sa promjenama igrača, da su bile na vrijeme i svaka je donijela još jedan plus, jedan dodatak. I na kraju nam se, ono što sam rekao malo pred, oni nisu imali sreće, imali su je prije, mi možda nismo imali prije, imali smo i sada. Vratilo nam se, ali se vratili smo zaslužili. Dalić je postao prvi hrvatski izbornik koji će reprezentaciju voditi na tri velika natjecanja. Svjetsko prvenstvo u Rusiji 2018. ovogodišnji Euro te Mundijal u Kataru. Pa ja sam ponosan, pa sam izbornik hrvatske reprezentacije, to je za mene čast i ovo što sam ja danas doživio skupa s reprezentacijom, to nema cijenu. To niko ne može platiti meni, ni nikakvi ugovor, nikakvi novci. Nisam očekivao da će ja biti izbornik 4 godine, iskreno, i da će biti 5 godina izbornik, to nisam očekivao, ali evo, to je tako se poklopilo, ovo je posao za mene najljepše sam radio u životu svom što ću raditi ikad i ovo je moja vrhunac svega moga. I ponosan pa sam ja sa dečkima napravio taj uspjeh. Dodatan razlog za veselje je to i što je kapetan Luka Modrić najavio kako će predvoditi vatrene u Kataru. A Borni Sosi, ovo će biti prvo veliko natjecanje u kockastom dresu. Svi smo sretni, svi smo presretni što je sve ovako završilo, što je atmosfera bila fenomenalna. Još jednom smo pokazali šta je Hrvatska, šta je hrvatski narod. Još jednom smo pokazali da kad smo skupa, kad smo zajedno, da uvijek uspijemo u našim ciljevima. I stvarno smo sretni što smo se plasirali u Katar. Čestito bi svima i ja osobno i mislim da smo svi odradili ono što je izbornik od nas tražio i na kraju smo stvarno dominirali ovu utakmicu i na kraju po meni zasluženo pobijedili i plasirali se u Katar. Veselom i nasmijanom Jošku Gvardiolu bilo je teško pronaći prave riječi. Mislim da današnja utakmica je, pa mogu reći, za budućnost. U stvari, ja nemam pojma šta priča. Šta sam ja? Ja. Dragi moj. Ali pokazali smo da dišemo kao jedno na terenu i zasluženo idemo u Katar. A svjetska smotra u Kataru počinje za nešto više od godinu dana, točnije 21. studenog 2022. godine. Prelazimo na vremensku prognozu. U nastavku dana u Zagrebu pretežno oblačno, a na širem području grada mjestimice uz sumaglicu i rosulju. Vjetar većinom slab, temperatura zraka oko 8 celzijevih stupnjeva, niža tijekom noćnih sati. Bioprognoza će i dalje biti razmjerno nepovoljna. Pogledajmo sada i kako će nam vrijeme biti sutra.
U Zagrebu će prevladavati pretežno oblačno, na širem području grada moguća je rosulja. Vjetar uglavnom slab sjeveroistočni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 5 do 7, a najviša dnevna od 8 do 10 celzijevih stupnjeva. U ostalim krajevima Hrvatske umjereno je pretežno oblačno. U unutrašnjosti ujutro ponegdje je maglovito. Na kopnu tek ponegdje slaba kiša ili rosulja, a na Jadranu će mjestimična kiša biti češća popodne i osobito navečer kada lokalno pljuskovi mogu biti izraženiji. Vjetar u središnjim predjelima uglavnom slab, na istoku do umjeren istočni i jugoistočni, a u gorju sjeveroistočni. Na sjevernom Jadranu i u sjevernoj Dalmaciji puhaće umjerena jaka bura, a drugdje istočnjak i jugo. Najniža jutarnja temperatura zraka od 2 do 7, na Jadranu između 10 i 15, najviša dnevna na kopnu od 6 do 11, a na Jadranu te unutrašnjosti Istre i Dalmacije između 15 i 20 celzijevih stupnjeva. UV indeks će u cijeloj zemlji biti nizak, a bioprognoza razmjerno nepovoljna, što znači moguće umjerene tegobe kod meteoropata i kroničnih bolesnika. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim prvim obotjednim središnjim vijestima. Večerje možete pogledati u 21 sat i 10 minuta, a odmah nakon njih emisiju Zoom Zagreb u kojoj govorimo o 30. obljetnici sjećanja na žrtvu Vukovara. Ostanite dalje u Sporom za jedan televizije, budite odgovorni i čuvajte zdravlje. Ugodan ostatak večeri, doviđenja.